presicu Zagrebačkog SDP-a u susret sjednici gradske skupštine. Dosta je važnih tema i vjerojatno će sama skupština potrajati dosta dugo. To je po onom obilnom dnevnom redu koji dolazi, pa kao i uvijek, u zadnji čas. I zbog toga ćemo se danas osvrnuti na nekoliko tema koje mislimo da su najvažnije. Jedna od tih je definitivno izvršenje proračuna i rebalans proračuna za sljedeću godinu. Ono što se vidi iz zasada svih dostupnih financijskih podataka je da kad se pogledaju ukupni prihodi zagrebačkog proračuna, mi stabilno i uravnoteženo padamo. I to po stopi od 8% godišnje. Dakle, nama se prihodi smanjuju i režemo na uštep tih prihoda investicije i svu nekakvu normalnu, zdravu potrošnju. Ono što je najočitije, da su investicije po treću godinu za redom u dramatičnom padu. Ako pogledate komunalni doprinos i prihod od komunalnih doprinosa, on je u prošloj godini još dodatno fljosnuo 13%, a u prethodnoj čak 35%. Komunalni doprinos je pokazatelj investicija. Nema ni privatnih, a ni javnih investicija. A o tome možda najbolje govori podatak da je za poticanje poduzetnika u ovoj godini izdvojeno i nešto manje kuna. Od mršavih 32 miliona kuna u prošloj godini na još mršavih 29 miliona kuna u ovoj godini. I ako uzmete jednostavno taj postotak, kako možete očekivati da ćete sa postotkom manjem od promila pokrenuti zagrebačko gospodarstvo. Nažalost, kad se pogleda izvršenje proračuna za 2015. godinu, onda se vidi jedna zapravo ključna stvar koja u pojedinim proračunima općina i gradova služi i čini puno veći dio ukupnih prihoda. Dakle, riječ je o europskim novcima. Za gradsku upravu je izgleda uzeti europske novce ne riješi matematički zadatak. To je kao rebus. Podsjeća me malo na potragu za Higgsovim bozonom, budući da 4,5 miliona kuna je ukupan iznos novaca koje je prošle godine Zagrebačka gradska uprava povukla, zahvaljujući institucijama, zahvaljujući na primjer Zoološkom vrtu, zahvaljujući 2-3 škole u Zagrebu i zahvaljujući udrugama civilnog društva. Da nije bilo njih, ne bi povukla ni to. I to je nešto što je u mnogim općinama i gradovima u Hrvatskoj skoro do 50% financiranja. Europski fondovi. U gradu Zagrebu to je manje od 0,5 promila. Znate što je 0,5 promila? 0,5 promila je... Dobar dan. Idemo dalje. Sljedeća stvar koja itekako neodoljivo podsjeća na nedostatak investicija je s tim da se u proračunu ili u rebalansu proračuna ne vidi niti zacrtava niti jedna strateška investicija. Podsjetit ću da mi u prometnom smislu nismo denivelirali rotor, proširili Šarengradsku, nismo riješili žičaru, nismo produžili Branimirovu kod Sesveta, nema spoja Jadranskog mosta, nema novog mosta, nema neprodužene sveučilišne aleje, nema produžene Ivane Prlić-Mažuranić, nema brojnih infrastrukturnih projekata o Lakošinskoj željeznici, o podzemnoj željeznici, o transverzali, o tome vam neću ni pričati. Prema tome, grad Zagrebu, u kojem su sve češće gužve i sve je teže doći s jednog kraja na drugi kraj, u kojem nema dovoljno broja ni parkirnog mjesta, mi smo nažalost u situaciji da u ovom rebalansu gradskog proračuna nismo zacrtali niti jedan takav promet. No što se samog rebalansa tiče, rebalans gradskog proračuna je prilično tehnički, izuzev jedne stvari koja bode oko kao šaka u oko, a to je izgradnja novih fontana, dok građani prigradskih zagrebačkih naselja, Brezovice i Sesveta nemaju ni vodu u 21. stoljeću. Iz toga će SDP-ov amandman biti u smjeru da se skine stavka sa fontana i da Brezovici i Sesvetama za izgradnju vodova. Dakle, u 21. stoljeću mislimo da svi građani grada Zagreba koji plaćaju poreze prireze
ne smiju biti građani drugog reda, da svi moraju biti jednaki u tome da imaju pravo na pitku vodu i zbog toga umjesto fontana, koje su također jedna vodena igračka, ćemo tražiti da ljudi dobiju vodu ne kao igračku, nego kao nužnost. I to je amandman na rebalans gradskog proračuna koji će ići iz redova SDP-a. A inače, što se tiče samog gradskog proračuna, uz nedostatak investicija, ponavljam, investicije fljoskaju iz godine u godinu, uz nedostatak poticaja poduzetnicima, nema ni europskih novaca, dakle europski euri ili europske kune, kako god ih konvertirate, su za nas zaista nevjerojatno matematički zadatak ovdje u gradskoj upravi grada Zagreba. I stoga su izmjene i dopune proračuna u skladu sa stanjem društva i duha u gradu Zagrebu. Bez novaca, bez ideje i bez vizije. Druga važna stvar je na gradskoj skupštini GUP. Dakle, opet se donose i pokušava se progurati izmjena radi izmjena gradskog urbanističkog plana. Podsjetit ću da te izmjena radi izmjena mi nemamo već 2 godine. Dakle, 2 godine bez pomaka. Ako su europski novci, potraga za Higgsovim bozonom za gradsku upravu, onda je donošenje generalnog urbanističkog plana potraga za univerzalnom teorijom gravitacije. Dakle, to je još nerješiviji matematički zadatak za gradsku upravu, jer se na ovaj način sa jedno 7. ili 8. sjednicom gradske skupštine, gdje se masakrira, kasati pomalo, kao precizno u mesarskoj radnji, izmjena radi izmjena, ovo donošenje gradskog urbanističkog plana još prolongira za 1 godinu. Građani koji žele i moraju legalizirati svoje nekretnine, nažalost to neće imati priliku učiniti još sigurno 1 godinu. Ako se bude naravno po planu, a kao što smo se naučili, do sad ništa nije išlo po planu. Otpad. Zar vam moram to reći? Prije godinu dana donijeli smo plan gospodarenja otpada. Tada smo rekli 200 zelenih otoka u gradu Zagrebu je premalo, jer imamo 218 naselja. Dakle, mi imamo više naselja nego zelenih otoka. Ukoliko na jedan zeleni otok putujete dugo kao barkom ili jedrenjakom, onda definitivno građani nisu motivirani odvajati i reciklirati otpad. A pogotovo nisu ako za to nemaju jeftinije uplatnice. I onda sam pitao pitanje oko bake Marice, koja reciklira praktički cijeli otpad, kompost, koja ne baca staklenke, već u njima radi zimnicu i koja u flašama stavlja sok od bazge, koja praktički nema otpada, koja plaća 3 odvoza puta 120 litara tjedno. Mi još nemamo obične kante. Manje kante koje bi mogle omogućiti niže cijene i manje frekventni odvoz za one ljudi koji zaista recikliraju. Mi još nemamo zelene otoke. U svakom zagrebačkom naselju, pored svakog kontejnera, koji bi mogli omogućiti da ljudi, kad bacaju svoj otpad, bace plastiku, bace staklo, bace metal i na taj način recikliraju. I mi još nemamo ni početak studije izvodljivosti za izradu centra za gospodarenje otpadom, to jest postrojenje za upravljanje otpadom. Podsjetit ću vas, prije godinu dana je na sjednici gradske skupštine reklo, od sada, samo da ovo riješimo, idemo u izgradnju, to jest u studiju izvodljivosti centra za gospodarenje otpadom. Do dana današnjeg mi studiju izvodljivosti nismo ni naručili. Sad se prebacuje odgovornost na ministarstvo i sad to kao zajedno mi radimo sa Zagrebačkom županijom i Sisačkom osnovnom županijom, s tim da pojma nemamo šta bi tu unutra u toj studiji trebalo biti, zato jer to u odluci koja donosi na skupštinu ne piše. Dakle, prije godinu dana
kolege iz gradske uprave su rekli odmah krećemo studiju izvodljivosti. Do danas nismo za to objavili ni natječaj. O tome ja ovdje govorim. Dakle, otpad u gradu Zagrebu je uz europska sredstva, europske novce koji se jednostavno ne mogu uzeti i uz donošenje GUP-a u gradu Zagrebu treća nerješiva nelinearna diferencijalna jednadžba za ovu gradsku upravu, jer ni nakon godinu dana mi nismo čak raspisali natječaj za studiju izvodljivosti. Da vam pričamo o rokovima, pa vjerojatno ćemo morati platiti penale. Ali penale, nažalost, plaća i Zagrebački holding koji je prostom računicom ovim ritmom otplate dugova i dobiti, a činjenica je da je grad Zagreb se smanjio prihodima, ali se taj dug u gradu Zagrebu se više povećava. Zagrebački holding će ovim ritmom, ako se pogleda samo dobit za ovu godinu, otplatiti kompletan dug za 133 godine. Mislim da od tad će to potpuno biti deplasirano pitanje, budući da niko od nas danas koji je ovdje je danas na ovoj presici više neće biti ovdje. Osim ako ne otkriju nešto revolucionarno. Ne? To su uglavnom glavna pitanja koja će okupirati sjednicu gradske skupštine. Ponavljam da ćemo mi kao SDP, što se tiče samog rebalansa, mi nemamo ništa protiv besplatnih udžbenika, dapače, mi smo za dostupno i jasno obrazovanje, no moramo voditi računa o tome da oni koji si mogu priuštiti kupovinu udžbenika nisu u istoj kategoriji sa onima koji si ne mogu priuštiti kategoriju udžbenika. Ali podržavamo svaki korak u smjeru omogućavanja boljeg, dostupnijeg i kvalitetnijeg obrazovanja. Što se tiče fontana, amandman. Umjesto fontana, vodovod u zagrebačka naselja Sesveta i Brezovica ljudima koji u 21. stoljeću nemaju vodu, a plaćaju isti porez za prirez kao svi ostali građani grada Zagreba. Evo, toliko od nas, ako ima nekakve pitanja. No, možete samo reći, mislim, amandman znajući gradonačelnika sigurno neće taj biti u svojem, znači da se direktne fontana, ali koji je stav, možete biti za rebalans, protiv, suzdržani? Pa, rebalans je u dijelu tehnički, dakle, mi ćemo inzistirati da se prihvati naš amandman. Bez našeg amandmana kako možemo podržati rebalans? Jer u 21. stoljeću ljudi znači, ljudi očekuju da imaju elementarni resurs, a to je voda. To je sredstvo za život. To je to, a? Nema više. Dođite na kavu.